Lijep pozdrav poštovani gledatelji, vani pada kiša, vrijeme baš nije lijepo, ali vrijeme ide nama u prilog, vjerujemo kako sjedite u svojim domovima i kako ste odlučili biti u društvu s nama u emisiji Tu oko nas. Evo o čemu govorimo u današnjoj emisiji. Tovarničani će u petak 12. lipnja obilježiti Dan općine. Obilježavanje će započeti polaganjem vijenaca u Ilači i Tovarniku. Uz održavanje svečane sjednice općinskog vijeća najavljeno je i otvorenje radova na reciklažnom dvorištu. Striljskog krša do Slavonske ravnice. Naziv je knjige koja će svjetlo dana ugledati zahvaljujući njezinu autoru Anti Botiću. Zaintrigirale su ga povijesne činjenice koje kazuju. U Vrbanji s prezimenom iz Striljskog kraja živi 199 obitelji. Prve su se doselile davne 1920. godine. Prema istraživanjima s područja 10 sela iz Striljskog kraja pojavljuje se 41 prezime, svi iz brdskih dijelova ispod planine Kamešnice. Zašto obilježavamo Tijelovo? Koje je značenje tog crkvenog blagdana? Upitali smo dekana Županjskog dekanata i župnika župe Svetog Martina u Bošnjacima, velečasnog Josipa Filipovića. Slijede vijesti, pripremila ih dnevna urednica Eva Čolaković. Dobar vam dan. Pratite vijesti. Vlada će Europskoj komisiji uputiti zahtjev za pomoć iz Fonda solidarnosti Europske unije za sanaciju izravne štete uzrokovane potresom u Zagrebu i okolici, koja je procijenjena na 86 milijardi kuna, a iz fonda je moguće dobiti najviše 600 milijuna eura. Vlada je naime na današnjoj sjednici donijela zaključak u vezi s prihvaćanjem zahtjeva za dodjelu sredstava iz Fonda solidarnosti Europske unije koji je usklađen s metodologijom UN-a, EU-a i Svjetske banke, što je nužno za propisano podnošenje zahtjeva za pomoć iz Europskog fonda solidarnosti. Izravna šteta na području grada Zagreba i Krapinsko-zagorske županije na 25.000 objekata prema toj metodologiji procijenjena na 86 milijardi kuna ili 11,5 milijardi eura, rekao je premijer Plenković. Očekuje se da bi prvih 100 milijuna eura Hrvatskoj na raspolaganju bilo već ovoga ljeta, a ostatak do kraja godine. Sredstva pomoći mogu se koristiti 18 mjeseci od odobravanja. Ministrica Blaženka Divjak predstavila je akcijski plan za nastavu na daljinu. Cilj je tog plana pripremiti različite scenarije za sljedeću školsku i akademsku godinu te definirati mogućnosti primjene nastave na daljinu u normalnim uvjetima. Tri su scenarija za iduću školsku godinu, a svi imaju elemente e-učenja. Prvi scenarij je temeljni model, prema kojem svi učenici koji mogu nastavu pohađaju u školama. Drugi je mješoviti model prema kojem neki učenici idu u škole, a drugi nastavu pohađaju online. I treći model je onaj prema kojem se većina nastave odvija online. Mješoviti model u osnovnim školama podrazumijeva da učenici nižih razreda što je više moguće budu u školi. Viši razredi izmjenjivali bi se tjedan po tjedan, tjedan dana u školi, tjedan dana nastave online. Mješoviti model u srednjim školama podrazumijeva da završni razred idu u školu, dok ostali koriste alternirajući model. Divjak je napomenula kako će oblik nastave ovisiti od dvije grupe kriterija, epidemiološkim i kriterijima u obrazovanju. Osječko-baranjska županija više nema oboljelih od koronavirusa. Županijski stožer civilne zaštite proglasio je status korona-free županije, ali epidemiološke mjere ostaju. U posljednja 24 sata testirano je 40 uzoraka i svi su negativni, a među nalazima je drugi negativni nalaz za dojučer jedinu preostalu osobu pozitivnu na koronavirus, pa županija sada više nema ni jednu aktivno oboljelu osobu od virusa COVID-19. Priopćili su to iz stožera. Podsjećaju da je prvi pozitivan nalaz na koronavirus na području Osječko-baranjske županije zabilježen 14. ožujka, a zadnji je utvrđen 21. svibnja 2020. godine. Prema priopćenju Policijske uprave Vukovarsko-srijemske, na ulasku u Opću županijsku bolnicu u Vinkovcima, gdje je postavljen trijažni šator radi primjene preventivnih i zaštitnih mjera od virusne pandemije COVID-19, 74-godišnjak iz Ivankova je 9. lipnja nezadovoljan mjerama koje zdravstvene ustanove primjenjuju, prijetio medicinskoj sestri te ustanove, 33-godišnjakinji iz Ilače, koja ga je kao dežurna na ulasku u bolnicu upućivala u obvezujuću proceduru. Policija je po zaprimljenoj prijavi kriminalističke obradila 74-godišnjaka u okviru čega mu je oduzeto oružje i streljivo koje je zakonito posjedovao, te ga je kazneno prijavila redovitim putem zbog osnovane sumnje da je prijetio drugoj osobi, te time izazvao strah za zdravlje i život. Vrijeme sutra. Sunčanije te uglavnom suho. Ujutro na kopnu ponegdje kratkotrajna magla.
Vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 10 do 15, a najviša dnevna od 22 do 27 celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja. U petak će mještani Tovarnika obilježiti Dan općine. Prigoda je to da se zaslužnim pojedincima dodijele nagrade i priznanja. Kako doznajemo, nagrade će dobiti učenici koji su postigli odlične rezultate na županijskim i državnim natjecanjima, zahvalnice pak volonteri koji su za vrijeme koronavirusa pomagali starije i nemoćne osobe. Uručene će biti i porodiljne naknade. O svemu više s gošćom u emisiji To oko nas, načelnicom općine Tovarnik. Dobro mi došli. Hvala, dobar dan. Uspjeli ste od ove silne kiše pa doći? Jesam. Lije kao iz kabla, ali dobro je, uspjela sam. Evo ga, 12. lipnja obilježit će se Dan općine, započinjete polaganjem vijenaca u Ilači, zatim u Tovarniku. Da. Nakon toga je misa u našoj crkvi Svetog Mateja Apostola Evanđelista u Tovarniku i zatim u 12 sati imamo početak radova na reciklažnom dvorištu u Tovarniku i u pola jedan će biti svečana sjednica u vili Tovarnik. Uh-huh. A ovo je početak radova na reciklažnom dvorištu, o čemu se tu zapravo radi? Se o reciklažnom dvorištu koji će se graditi na izlazu Tovarnika prema ta strana, prema Šidu, to su bivše rupače, bivša deponija. Uh-huh. Projekat je vrijedan 4.500.000 kuna, gdje će se moći odlagati više vrsta otpada. Koliko? Mislim 30 i nešto vrsta, plus građevinski otpad, plus tekstil, plus rabljena ulja, sve u biti, sve vrste otpada. Mi već i sada imamo 6 zelenih otoka i sortiranje kućnom pragu, međutim, evo, moramo i zbog tih velikog krupnog glomaznog smeća, zbog šuta, moramo zakonska obveza izgraditi reciklažno dvorište koje će pokrivati našu područja Tovarnik Ilač. Rekli ste oko preko 4 milijuna kuna 4 milijuna, je 400 projekt. Nešto, tako je, da. Odakle se vuče novac? 85% je fond za zaštitu okoliša, 15% je naš dio općine Tovarnik, vlastita sredstva. Da. Kada će biti izgrađeno reciklažno dvorište? Po ugovoru je do kraja 8. ali već smo kasnili zbog ove korone, tako čim ova prva situacija, poslaćemo i ugovori su potpisani, poslaćemo za fond da nam produže, prolongiraju završetak radova do kraja godine, piše ugovor 6 mjeseci, tako da se nadamo da će do jeseni biti gotovo. Hoće li to značiti otvaranje nekih radnih mjesta? Tako je, jedno radno mjesto. Isto osoba koja će raditi puno radno vrijeme. Nama je koncesionar Eko Flore, oni će zaposliti osobu, ali normalno da ćemo gledati da iz Tovarnika ili Zilače da radi bude zaposlen na puno radno vrijeme. Dan općine je prigoda da se onako analizira ono što je učinjeno u proteklih godinu dana. Ja pretpostavljam, načelnice, da ste svim silama nastojali sve odraditi što smatrate da je bitno za život, ali često puta se nailazi na određene prepreke, objektivne, subjektivne, ovakve, onakve. Jeste li zadovoljni? Što kaže? Pa donekle, kažem, tko radi taj i griješi. Ako čovjek ne pogriješi, znači da ništa i ne radi. A mi se trudimo da imamo što manje grešaka. Evo, mi kao lokalna samuprava trudimo se nizom mjera da naše stanovništvo ostane na našem području. Od porodiljnih naknada koje su za prvo i drugo dijete 4.000 kuna, za treće 5.000 i do šeste godine djeteta 1.000 kuna. Zatim za četvrto i svako sljedeće dijete 6.000 jednokratno i 1.500 do šeste godine. Imali djece? Znači. Ima, hvala Bogu, djece ima, evo sad ćemo osmero, a donijeli smo prošle godine odluku da 2 puta godišnje isplaćujemo od porodiljne naknade, sad imamo 8 i za Božić je bilo 8, 16. Ugrubo bude 15 do 20 na naša dva naselja. Ima li pada ili je to taj neki broj? To je tako taj konstantan broj. Također smo sada završili rekonstrukciju vrtića, do prošle godine je bila policija u jednom dijelu upravne poslovi. Evo, s tim smo i vrtić prelazi u vlasništvo općine, rješavamo tu papirologiju. Tu se nadamo nekih 60 djece u 3 skupine da bi moglo biti. Tu ćemo također zaposliti odgojiteljice i ravnateljicu i pomoćno osoblje. Zatim naša djeca u naše 2 škole u Tovarniku Ilače imaju besplatnu kuhinju, općina im plaća svima. Evo, čuli smo nedavno na jednoj televiziji da su jedna djeca u školi ostala gladna, to je vrlo žalosno.
jeste da je županija osnivač škola, ali mi ne možemo dozvoliti da naša djeca budu gladna. Ne kažem da budu gladna, ali dogodi se, ali neka imaju jednaku hranu, da sva djeca jednako jedu. To se i vi ste onda odlučili iz proračuna iz tako je, novac kako bi sva djeca... Prvašićima smo dali po 500 kuna, udžbenike smo od 2014. Mi smo jedna jedina općina, možda još nekih par, da smo naše učenike Tovani Kilača besplatne udžbenike već petu godinu imaju, prošle godine ministarstvo, mi smo sufinancirali razliku radnih bilježnica, ulažemo preko 150 tisuća kuna prošle godine za dvije škole, pomažemo od pametnih ploča, od svega. Dosta ste mjera donijeli, evo slušam vas, jesmo, dosta mjera, netko će reći to su sve vatrogasne mjere, ali u svakom slučaju pomažu one. Tako je, evo kažem, nama je svima u cilju, cijeli ovaj, cijela Slavonija i naš Srijem, da ljudi ostanu u našem području. A ostaju li ili se iseljavaju, jer iseljavaju se iz svih dijelova. Dobro, otvorile su se granice, pa samim time smo dobili mogućnost izbora. Da, evo, kažem, kod nas i doseljavaju i odseljavaju. Evo, u druge dijelove Hrvatske imamo, evo, da li sreću, ne sreću, nekad sam, znam, pošla i sa svojim načelnicima, gradonačelnicima, odlazi nam u grad Vukovar. Obitelji ostanu raditi u našem poduzeću, u Tovarniku poljoprivrednom, ali nema veze, sve je to u Slavoniji. Bitno je da ostanu u našem području, da nam ne idu iz naše lijepe Hrvatske. Ali kažem, proći će i vrijeme i ovo i posljeratno i ova korona i ova kriza. Vjerujem da se ljudi koji su navikli živjeti od svog rada mogu živjeti i da mogu opstati na našem području. Evo, spomenuli ste koronu. Jučer mi je tu na, eto, u toj stolici gdje vi sad sjedite bio načelnik općine Nuštar. Pa smo malo porazgovarali o tome koliko je općina pomogla sa što stanovnike, što poduzetnike sa određenim mjerama. Jeste li vi nešto učinili? Svi jesu. Tako pa je. U prošli sad 23. petog smo imali sjednicu vijeća. Donijeli smo odluku da naše poduzetnike, kafiće, ugostitelje, frizere pomognemo sa 6000 kuna i to je jednokratno i oslobodit ćemo ih plaćanja komunalne naknade za ovu godinu. Što će njima vjerojatno puno značiti. Pa, vjerojatno da. Da. Imate sada, evo, dan općine, zbog toga smo vas i pozvali, to je 12. lipnja, evo, spomenuli ste, krenut ćete s polaganjem vijenaca, zatim, evo, započet će radovi na izgradnji reciklažnog dvorišta, iznimno vrijedan projekt. No, evo, rekli ste mi danas kad smo se čuli, spomenuli ste porodilne naknade, vi ćete, 8 obitelji će dobiti, jel tako, novčana sredstva, no vi niste zaboravili svoje najmlađe, uz to što im plaćate, evo, kuhinju, što im dajete besplatne udžbenike, preobuku. Ima toga. Ima dosta za školu. Da. Vi hoćete i nagraditi one koji griju stolicu, uče i znaju tako da je. Samo znanje možeš nešto tako u životu učiti. Evo, ja sam unazad par godina donijela odluku kao odluke načelnice, da, ali vijeće je to podržalo moje, da se djeca koja ostvare rezultate na državnim, županijskim i međudržavnim nekim manifestacijama, natjecanjima, ostvare sredstva 3000 kuna. Tako da, evo, imali smo i u našu malu Petru Doknjaš i ona je dobila sredstva na ovom vašem mikrofonu, tvoj, kako da, se zove, emisija. Tako da, evo, kažem, imamo dosta djece, imaju iz Crvenog križa, iz Hrvatskog, iz matematike, takmičenja, evo, to nas osobito raduje i potičemo i malo financijski nagradimo mentore njihove, jer, kažem, treba ulagati u djecu od mali, najmanjih vremena, odnosno od malenih, pa kad krenemo u školu treba s djecom raditi. Mi, evo, to je simbolično, nisu neka sredstva, ali ih potičemo da se bore, da se trude, da ostvare sve bolje rezultate. Hoće to biti novčane nagrade ili ste novčane? Novčane, 3000, 2000 i 1000, zavisi koji je rezultat. Novčanu nagradu. Također, unazad par godina smo donijeli odluku, djeca 8. razreda koji učite, odnosno učenik generacije, dobiva laptop na dar. Nagrada se zove Marko Bošnjak po pokojnom učitelju koji radi u Tovarniku, tako smo prozvali nagrade. Evo, dosta ulažemo u djecu, stipendije, naša djeca ima 8000 kuna, ove smo godine imali 23 stipendije, potičemo doktorske studije, 50% školarine, evo ulažemo, evo cilj nam je da ta djeca koja završe fakultete, da ostanu neko na našem području ovdje da rade, da nam... Kada ste spomenuli sada da ćete darovati, zapravo nagraditi sa laptopom, u pitanju su dva učenika, jedan iz Tovarnika, jedan iz Jelačića. A jedan iz područne škole Jelačića. Ne, područna škola su Banovci, a škola je matična, je Ilača Banovci se zove škola. 74 djece, a u Ilači imamo 93. Isto 8. razred. Da. Dvoje najboljih učenika, tako učenika je, generacije. Da, tako je, da. Svake godine mi evo dajemo. Rekli ste mi danas da želite kupiti kuću Antuna Gustava Matoša.
To nam je u planu, evo čekamo, u Vukovaru se vodi rasprava, čekamo dražbu. Općina je izrazila prvenstvo prvo otkupa, evo mi kao lokalna samoprava normalno da nam je u cilju da nitko drugi ne kupi, da općina je kupi uz normalno tripartitno sudjelovanje ministarstva, županije i općine u održavanju, jer ta osoba koja se zaposli treba, evo kažem, naši je neki cilj u dogovoru sa djelatnicima, vijećnicima da se jedan dio preuredi u biblioteku, odnosno knjižnicu, zatim ona može spomen biti sobe za neke predstavljanje knjiga. Jučer smo imali Hrvatsko društvo, kulturno društvo iz Đakova, smo imali predstavljanje knjige Matošu, Matoš je rođen u Tovarniku. Evo, i šteta tome je da propada kuća, da zjapi prazna, a da tako zdanje da se ne stavi u punu funkciju. I vjerujem kako ćete se složiti, ako i kupite tu kuću, možete prezentirati i kao jedan onako znanstveni turistički objekt gdje djeca tako mogu je dolaziti tako i upoznat se gdje je on to rođen. Točno, da, iz cijele Hrvatske, jel kažem, stvara se dodatna vrijednost i ta djeca će pojesti u trgovini, sjesti u slastičarnu, pojesti sladoled i neka se vidi gdje je Matoš rođen, gdje je živio do druge godine. Evo kažem, šteta je toliko uloženo u tu kuću da zjapi, da propada prazna. Ono što također je želja da vi odradite jeste vatrogasni dom. Tako što je. Što je s tim? Ovih dana raspisujemo javnu nabavu za vatrogasni dom. U Tovarniku projekat vrijedan 3 milijuna 500.000 kuna, sve iz vlastitih sredstava. Pola ćemo za ovu godinu, pola sljedeće godine i kupit ćemo traktor i prikolicu za potrebe općine. Nažalost, sve više imamo ruševnih starih kuća, okućnica, lišća, zemlje koje treba održavati, čistiti, prevesti. Mi imamo kombinirku, bager, općina, ali želja nam je da imamo i traktor da naši djelatnici mogu odvesti, prevesti to. Ali, nažalost, evo u ministarstvu graditeljstva već 5. godinu predajemo, nikad nismo dobili kune. Nekad smo možda previše razvijeni, četvrta skupina. Ja kažem, to je nekad loše, ali možda i dobro, možda je loše. Ali evo, mi se borimo sa našim vlastitim sredstvima da to osposobimo. Od velikih kupili smo školsko dvora gdje se svake godine održava festival u Tovarniku. Odluka je donešena na vijeću da kupimo školsko igralište gdje ćemo ga osposobiti. To su već općina svejedno to održava. Međutim, loše su i te klackalice sprave za djecu, pa bismo postavili to, malo renovirali, uredili da to svrsi privedemo. Također, velika mi je želja, evo još imamo na godinu će ići lokalni izbori, da barem počnemo, danas nam je bio projektant, otvarali smo tehnički pregled za pravoslavnu mrtvačnicu, pa smo napomenuli da na prvi projekat rušenja u Ilači smo kupili staru kuću pokraj škole, nažalost naše djeca u Ilači nemaju dvoranu, prelaze preko ove opasne ceste gdje idu silni kamioni, idu na igralište gore NK Sremac, evo želja nam je da počnemo graditi dvoranu, nemamo neke obećanja da će županija financirati, a ministarstvo prosvjete i športa i znanosti, one bi nam financirali nešto od opreme, ali evo kažem, nekako ćemo gledati ili na par godina na rat ili nekako podići kredit ako vijeće da suglasnost, da i evo naša djeca nekih 70 i neke 50 i 10 neke imaju adekvatne uvjete za, nije to samo dvorana za tjelesni, to će biti sportske aktivnosti, događanja za kraj godine, evo nešto dodatno, neki igraju nogomet po zimi, knjižnica, normalno. Tako je, nemamo ni kuhinje, jel tamo prostor mali uski za kuhinju, pa nemaju ni knjižnicu, to je tako da bismo sve to preuredili i uredili da naša djeca imaju adekvatne uvjete za obrazovanje, za školovanje. Dosta projekata, dosta radite, vidim da nastojite sa svojim sredstvima započeti, evo sami ste rekli ako treba i podići kredit, pa onda čekate da dobijete novac, bitno je raditi, bitno je pokretati jednu pozitivnu priču pa da mještani vide da se radi, da se nešto zbiva i da ima osnova, posebice ovi mladi, ostati. Još samo da je što više radnih mjesta, adekvatno plaćeni, vjerujem kako nitko ne bi pakirao kofere. Vjerujem, čovjek je sretan kad radi od svog rada i da prehrani sebi svoje obitelji, da ima normalne uvjete za život. Vjerujem da nitko ne bi napustio našu Pitomi Srijem. Treba napomenuti da nam je, imali smo raspolaganje poljoprivrednim zemljištem, otišle su nam papiri za ministarstvo poljoprivrede. To ste podijelili? Ne, donešena odluka o podjeli. Evo sad ministarstvo će dati suglasnost, nadamo se da će do jeseni se naši poljoprivrednici uvesti u posjede na 25 godina državne zemlje. Bilo je oko 1000 hektara, evo, i to je jedan vid zadržavanja mladih obitelji na našem području, da se bave zemljom, da uđu u kredite, da mogu raditi zemlju i prehraniti sebe i svoju obitelj. Pa evo, načelnice, mislim da smo se ovako dotaknuli ovih 15 minuta svega onoga što je važno. Vi ćete se, vjerujem, obratiti gostima, bit će gostiju.
Pa imamo oko 120 planiramo gostiju. Treba samo još napomenuti volonteri ovi u migrantskoj krizi. Prestao nam je projekat da, za želi. Reći da, pa ćemo ih evo nagraditi malo simbolično i dati im zahvalnice jer su letali, snabdjevali su starije i bolesne sa potrepštinama, sa lijekovima. Evo moramo jedan vid zahvale da im damo simbolično zahvalnicu i malo novčanu neku nagradu. Evo treba napomenuti da ćemo sad 7. mjeseca potpisati, neka su naznake ponovo projekat za želi faza 2. Evo i to će biti 25 žena koje će skrbiti za 150 naših starih mještana. Nažalost sve nas je više, sve starijih kućanstava, sve stariji ljudi ostaju. Ali evo, svako radno mjesto je dobrodošlo i da se skrbimo kao što skrbimo za mali, tako trebamo skrbiti za ove najstarije. Da, ja sam u najavi rekla kako ćete dodijeliti zahvalnice. Evo, vi ste me sada na kraju razgovora evo, to pojasnili. Mi ćemo našom kamerom sve zabilježiti. Dođite, i naravno to sve prezentirati u našoj informativnoj emisiji. Hvala vam evo što smo malo predstavili što će se zbivati za dan općine Tovarnik i evo ukratko rekli što se to radilo od prošlogodišnjeg do današnjeg, do ovoga dana općine. Hvala vam što ste bili gost u našoj emisiji. Sutra ćemo obilježiti Tijelovo. Hrvatska je 2001. godine proglasila taj dan neradnim danom. Uvriježen je naziv i Brašančevo. S dekanom županjskog dekanata i velečasnim župe Martina Biskupa iz Bošnjaka Josipom Filipovićem razgovarali smo na temu Tijelova ili svetkovine presvetog tijela i krvi Kristove. Crkva slavi Tijelovo. Zašto se slavi Tijelovo? Ono što treba naglasiti posebno jest da mi zapravo Tijelovo slavimo svaku svetu misu, svakoga dana u svetoj misi, u Euharistiji. Međutim, kroz povijest promatrano, javila se potreba negdje u 13. stoljeću da se oformi jedna svetkovina, jedan blagdan koji će biti posvećen upravo presvetom tijelu i krvi Kristovoj. Kada se to dogodilo, naime, začetke ove svetkovine pronalazimo u 13. stoljeću, točnije 1247. godine u belgijskom gradu Lijegu, gdje se zapravo formirao taj blagdan, odnosno svetkovina presvetog tijela i krvi Kristove. Naime, nakon mnogih euharistijskih čuda koji su se događali, osobito nakon euharistijskog čuda u Bolseni, papa Urban IV. 1264. godine bulom Transiturus ex hoc mundo ustanovio je svetkovinu presvetoga tijela i krvi Kristove i odredio da se ona slavi uvijek četvrtak nakon svetkovine presvetoga trojstva. Evo, mi smo prošle nedjelje proslavili svetkovinu presvetoga trojstva, tako da evo ovoga četvrtka sada slavimo svetkovinu presvetog tijela i krvi Kristove. Zanimljiva je ta poveznica, odnosno taj dan, četvrtak, budući da je poveznica s velikim četvrtkom. Četvrtak je uvijek nekako dan Euharistije, jer se spominjemo posljednje Kristove večere na koje je ustanovio dva sakramenta crkve, a to je sakrament Euharistije, odnosno svetu misu, kao trajnu prisutnost njegovu među nama pod prilikama kruha i vina, a onda i sakrament svetoga reda, gdje su svećenici ti koji čine ono što je Krist činio na posljednjoj večeri, njemu na spomen. Kasnije će se u 13. stoljeću, 14. i 15. javiti euharistijske procesije. Isto tako moramo vidjeti povijesni kontekst, odnosno okolnosti zašto se javljaju euharistijske procesije. Jer rekao bih tako da Krist pod prilikama kruha, njegovo tijelo, iz crkve izlazi dva puta. Onda kada se dijeli kao sakrament bolesničkog pomazanja, kao popudbina umirućima, kada se odlazi bolesnicima, i izlazi iz crkve upravo kroz euharistijsku, po euharistijskoj procesiji na Tijelovo. Naime, nakon mnogih sumnji
Kristovu stvarnu prisutnost u Euharistiji i nakon pojave, posebno nakon pojave protestantizma, kao jedna mjera apologetska protoreformacije, javile su se onda euharistijske procesije na Tijelovo. Kažem, one su imale svrhu da se upravo Kristovo tijelo časti na jedan poseban način, ne samo u sakramentu Euharistije, nego da se ono časti i kao na jedan način protiv svih onih zabluda koje su se u srednjem vijeku širile u kršćanskom svijetu. Spomenuli ste čuda koja su se događala, spomenuli ste evo 13. stoljeće kada je uopće o tome se razmišljalo i ustanovljeno, ali tu negdje se spominje i Ludbreg isto tako sa tim događanjima. Tako je, crkva je priznala negdje preko 100 euharistijskih čuda, što doprinosi, ja bih rekao, jačanju vjere nas vjernika u stvarnu Kristovu prisutnost pod prilikama kruha i vina. Među njima je i čudo u Ludbregu, dakle čudo Kristove krvi. Zato se i u Ludbregu nalazi svetište Kristove krvi. Spomenuli smo procesije, ovdje u Slavoniji se tijelo naziva još Brašančevo, vezano je za brašno. Tako je, se od brašna pravi kruh, a znamo da i hostije se prave također od kruha, od brašna, pa je upravo to ta poveznica. Čovjek koji ne živi samo o kruhu, nego živi o svakoj riječi koja izlazi iz Božjih usta, ali nada sve hrani se Kristovim tijelom pod prilikama kruha. Zbog toga se ova svetkovina naziva i Brašančevo. U Hrvatskoj od 2001. to je blagdan, ne radi se. Tako je, ono je ovaj svetkovina prepoznata kao blagdan, kao neradni dan, upravo da bi se moglo omogućiti ljudima da budu prisutni na svetoj misiji, da budu prisutni na tijelovskoj procesiji. I možda, evo, budući ćemo sutra obilježiti Tijelovo i sudionici biti tijelovskih procesija, možda je i zgoda, evo, ovo, budući ovaj razgovor radimo uoči Tijelova, možda uputiti poruku vjernicima za taj dan. Ja bih rekao da je Tijelovo jedan prekrasan blagdan kojim čovjek svjedoči svoju vjeru. Kada, rekao bih simbolično, Bog izlazi na ulice našega mjesta, našega sela, našega grada. On prolazi ulicama, želi biti s nama, želi nas blagosloviti. To je zapravo svrha tijelovske procesije. I ovom prilikom bih pozvao sve naše vjernike da se odazovu proslavi svetkovine Tijelova i da se odazovu pozivu župnika i pastira na tijelovske procesije. Ovdje u Bošnjacima je to na jedan poseban način vrlo svečano, se obilježava Tijelovo i vrlo posjećeno zajedno sa našim kudom, zajedno sa svim našim, rekao bih, staležima, ali i udrugama. Oni tako rado se odazivaju na tijelovsku procesiju i to bude jedan poseban dan u župi, uz naravno sjenice, sionice ili postaje, kako mi to nazivamo ovdje, koje se prave usput i koje imaju svoju opet jednu posebnu simboliku. Spomenuli ste malo prije, evo, svećenički dan, to je na Veliki četvrtak, kada je posveta ulja ove godine zbog pandemije, je on održan nedavno, evo, svjedočili smo našim kamerama, u crkvama nisu bili vjernici, sada se polako sve vraća na svoje mjesto, pa utoliko više smo svi sigurno sretni što možemo biti sudionici sutra procesija na Tijelovo. Ja osjećam da su naši vjernici doista sretni zato što ponovno nakon mjesec i pol, dva dana mogu biti prisutni na Euharistiji. Upravo zato što Euharistija je naša snaga. Kruh kojim se hranimo Kristovim tijelom jest naša snaga za dalje u životu. I Euharistija mora svima nama biti vrhunac duhovnog života. I zato bih rekao da ne smijemo tako olako propuštati niti svete mise, osobito nedjeljne i svetkovinske, blagdanske, i da tu možemo pronaći svoju utjehu i snagu za dalje. I ja vidim po vjernicima da su vjernici, mogu tako reći, jedva dočekali da ponovo mogu
biti prisutni na svetim misama i ako smo se mi u ovom vremenu zaista kao svećenici i župnici trudili da naši vjernici ne osjete tu jedno duhovno siromaštvo bez svete mise, pa smo onda i prenosili svete mise i mogli su ih pratiti iz svojih domova. Hvala vam lijepa. Hvala i vama, lijep pozdrav vama i svim gledateljima Vinkovačke televizije i poželio bih svima blagoslovljen ovu svetkovinu presvetog tijela i krvi Kristove. Je li vam poznato da je u selu Vrbanja prije 100 godina doselio znatan broj osoba iz okolice Trilja, iz desetak sela iz brdskih dijelova ispod planine Kamešnice? Prvi doseljenici u Vrbanju stigli su, pazite ovo, prije 100 godina, 1920. godine. Prema sadašnjim podacima, u Vrbanji s prezimenom iz tog triljskog kraja živi 199 osoba. Svi ovi povijesni podaci zaintrigirali su mog kolegu novinara, Antu Botića, da započne istraživanje i zajedno s ostalima iz Vrbanje i iz Trilja, koje je ova priča zaintrigirala, napiše knjigu Striljskog krša do Slavonske ravnice. Dobro mi došao, moj dragi kolega. Hvala lijepo i najprije hvala na pozivu i dobar dan svima, posebno gledateljicama i gledateljima Vinkovačke televizije i na poseban način mojim Vrbanjkama i Vrbanjcima. Jer moram kaže, odakle si, odakle mi je žena. Tako je, jer da nije bilo moje supruge Nede, inače rođene Vrgoč, Vrbanju pohodimo od 1996. u zimu pa do današnjih dana, ne bi upoznao te divne ljude, ne bi spoznao činjenicu da su oni korijena tih dalmatinskih i triljskog krša. I tako, malo po malo, u prigodu ovih 100 godina, tek prvih 100 godina, odlučio sam novinarski zasukati rukave i pokušati pribilježiti sve te podatke i krenuti u realizaciju ideje te knjige, koja, evo, nadam se, ugledat će svjetlo dana do kraja godine. Ali ova koronavirus i ovo što je bilo, malo nas je poremetilo u hodogramu svih događanja, jer knjiga je trebala ugledati svjetlo dana u prigodi dana općine Vrbanja za Malu Gospu, ali evo, nadamo se da će za vrijeme svetkovine suzaštitnika Svetog Nikole Tavelića, jer ove godine je Tavelićevo, tada ćemo je objaviti. Dobro, još ću samo reći našim gledateljima kako je sa Antom stigao i Željko Žaper. Zašto on, Vrbanjac, inače čovjek koji je obnašao i neke političke dužnosti, što u općini, što u županijskoj skupštini, ali njegov pradjed je jedan od onih koji je prvi doselio u Vrbanje od davne 1920. godine, zahvaljujući Željku koji je povezan sa svojim korijenima dolje u Sinjskim krajem i evo Anti i ostalim ljudima nastaće ova zanimljiva knjiga. Ante, poslali ste nam i neke fotografije, ja ću zamoliti režiju da nam izlista fotografije, pa ćemo prvo te fotografije pojasniti. Evo, ovo je što? To je zaseo Žaper, odakle je pradjed već spomenutog Željka Žapera prvi došao iz Čačvine, selo Čačvina, u Vrbanju. Ovo je? To je grad Trilj, panorama sa mjesta Gardun, sa povijesnog logora rimskog Tilirium 7. legije, jedan prekrasan pogled. U prvom pogledu prema gradu Trilju je novi viseći most osvjetljen i jedna turistička atrakcija, a u pozadini onaj most, betonski prelazak. Eto, a ovo je jedan križ u zaselku Brčić ispod Kamenska. Namjerno sam odobrao ovu fotografiju. Iako su otišli u Slavoniju, svoju vjeru su ponijeli u Slavoniju, ali su ostavili znamenje vjere i u svom kraju. Brčići, Babići, pa to je 41, ovo je nošnja iz Da, to je kraja. Manifestacija u Tijarici, odakle je došlo najviše prezimena u Vrbanju. Iz Tijarice? Da, točno 20-ak ih je došlo. Oni imaju manifestaciju zadnja subota u srpnju mjesecu, zove se Dani Komina, Pure i Bronzina. Ovo je jedna tradicionalna nošnja cetinskog kraja gdje pripada i Trilja. Sad nam još prevedite, Pura znamo što je, Komina i Bronzina? Komin je jedan malo veće ognjište, ili kako bi kazao, mjesto, a Bronzin je jedan posuda gdje se kuva hrana, ali ona bi se kuvala naravno na ognjištu, na vatri i tako dalje. Ovo je Ante? To je Čačvina, starovjekovna tvrđava, s ove lijeve strane ne vidimo, zasuk je upravo Žaperi, to je tvrđava Čačvina, jedna povijesna utvrda
koja je u srednjem vijeku bila odredište obrane onog dijela, u pozadini se vidi Sinjski i Cetinski kraj, a ovo prema nama ne vidi se, to je put prema Bosni i Hercegovini. 41 obitelj je iz Trijskog kralja, sam dobro rekla? Ne, 41 prezime se pojavljuje od 1920. do, namo reći ću, negdje 1947. godine se pojavljuje to prezime, 41 prezime u Vrbanji. Sada, ako su to tri generacije, to je puno, puno više obitelji. Da. Ali što je zanimljivo, da je s jedne mikrolokacije, iz 10 sela, ispod planine Brda... Da, Kamešnica je iznad, ima još tu manjih uzvisina, ali Kamešnica i ovi utvrda Čačvina, ja mogu evo kratko kazati da se radi o selima Rože, Voštane, Kamensko, Tijarica, Srizrep, Čačvina, Vrpolje, Velić i Podi i Budimiri. Iz tih sela došlo je 41 prezime. Jedna mala usporedba, te 1921. godine tih 10 sela po podacima koje smo prikupili brojilo je negdje oko 5200 stanovnika. A danas je u tom je kraju, u tih 10 naselja, brojkom 1182 čovjeka. Ono što je zanimljivo, svi oni su, prvi doseljenici su u Vrbanju iz tog Triljskog kraja, su se nastanjivali u staroj Vrbanji, znači tamo gdje su bili starosjedioci, a ovi drugi koji su dolazili u Kolodvorskoj takozvanoj ulici, zapravo jedni su druge, kako bi mi to rekli, zvali da dođu iz Dalmatinskog krša na Slavonsku plodnu ravnicu. Pa prema onim podacima i koje sam prikupio, ja moram ovdje zahvaliti naravno uredniku knjige koji je, to je profesor doktor znanosti Don Josip Dukić, inače prodekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu, zatim i župnik Vrbanje Don Tomislav, evo već spomenuti gospodin Željko Žaper, pa kontakt policajac Vrbanje Stipe Matić i svi dobro, drugi su pomogli. I moramo tu još spomenuti, vidim povjesničara, pučkog povjesničara, ja bih ga nazvala Bukvina, Ivica Ćosića Bukvina, on svakom pomogne. I načelnik općine Vrbanja, dobro, gospodina Redra, pomogli su tim u prikupljanju tih podataka da su 1920. godine došli u taj stari kraj, a poslije su dolazili već u spomenutu Kolodvorsku ulicu ili kazano na stanicu. Tako da je zadržali su nešto svoje. Ovako, idemo prvo reći. Prvi dio knjige govori o Trilju, da se čitatelju podastrije odakle su ti doseljenici stigli, a drugi dio vi tu spominjete kako su oni, s njima ste razgovarali, 20 zanimljivih priča ima. Pa prvi dio knjige je opisuje Trilj u jednom širem kontekstu, zatim idemo na naselja odakle su, koje sam spomenuo, i zaseok prezimena. Opisujemo te podatke odakle su ljudi otišli u Vrbanju sa fotografijama, nekim starim pričama, na jedan način da ovi koji su u Vrbanji vide odakle su njihovi stigli u Vrbanju. A drugi dio knjige, dobro ste primijetili, govori o Vrbanji, gdje ona svom lokacijom smještena je na povijest od 1443. godine. Već ako spomenute Tovarnik, gostovala vam je da, načelnica, upravo taj prvi dokument zajednički spominje Tovarnik i Vrbanju. Tako evo da je nekakva simbolika današnje vaše emisije. I onda su oni postupno dolazili, ali samo bih spomenuo detalj na koji način, vjerojatno će se i gospodin Žaper na to referirati, njegov pradjed je, priča je ta koja je potvrđena, vraćao se 1919. nakon Prvog svjetskog rata preko ovih krajeva i ugledao plodnu zemlju. Došao je u tu Čačvinu i svog sina poslao da ide u Vrbanju, kazavši mu, ajde gori, vidio sam zemlju bez kamena. Aha. Može li se živjeti? A ostalo je povijest. Taj djed, evo, taj njegov sin Petar Žaper došao i vidio da ima zemlje, kupile se prvi jutra ili rali, kako se već zvalo, a onda ostalo su dolazili, naravno, taj Trijski kraj u tom dijelu koje opisuje u knjizi, on je krškog dijela, što se kaže, čekala bi se kiša kao, ne znam, na Božji dar, ali nikako da padne, jer ostala je gore ispod Božje kape da natopi tu malo intrade dalmatinske. Evo, tako da su oni tih 100 godina stvarali puno toga u Vrbanji. Ostali vezani za taj kraj? Ostali su vezani podosta, jer dosta njih, barem dobar dio, dolazi u
Triljski, Cetinski, mm-hmm. Sinjski, Kranj, Dalmaciju. Dolazi na Sinjsku alku. Sinjska alka, Blagdan Velike Gospe. I što moram pokazati, evo mi smo tako obučeni, privržene smo biloj boji, da su oni 99% svi navijači Hajduka, pa često su na utakmicama. Tako da ima nekoliko elemenata ili komponenta kako su oni vezani. Mm-hmm. Koliko su oni vezani, znamo da su evo, vezani na, i na kulturološki način, kako god. Također može se osjetiti kod starijih ljudi, ovih mlađih ne, ali osjeti se taj i još uvijek zadržan pomalo taj vaš specifičan govor triljski. Da, dalmatinski zagovor. Da. Pa kod ovih starijih ima tih elemenata govora, ali naravno puno je to godina, oni su ovdje u Slavoniji, ravnica je učinila njih na jedan drugi način i govora, razgovora, običaja, kulture, tradicije, ali ima u njima nešto toga, jer teško se to čovjek može promijeniti, neovisno da li je ikada bio u kraju odakle mu je došao pradjed, otac ili to. Tako da je jedan dio ostao, ali naravno njihovi životi su ovdje, njihova povijest je došla iz Etrijskog kraja, iz Dalmacije, ali su oni tu svoju povijest sa svim svojim osobinama kroz ovih 100 godina dali jedan veliki doprinos u svekolikom razvoju Vrbanje. Kad govorimo o kulturnom pogledu, vjerskom pogledu, stvaralaštvu, političkim komponentama, da ne kažemo rijetko koji nije sudionik Domovinskog rata kroz postrojbe, da li to 131. brigada, MUP ili peta. Jednostavno su se asimilirali i vjerujem kako sada, rekli smo već tri generacije, ova treća generacija se osjeća Slavoncem, a kaže samo da su mu dalmatinski korijeni. Pa kad govorimo o područjima Lijepe naše, da i ne pitate sada temove naše emisije, vaše emisije i naše gostovanja, svak će reći da je najveća povezanost u mnogim segmentima razmišljanja života, pa i ophođenja je između Dalmacije i Slavonije. Uh-huh. A ovaj dio je još pojačao tu činjenicu iz razloga što su mnogi koricu kruva boljeg života upravo našli u Slavoniji. Ante, hvala vam. Moramo dati prostora i Željku. On će se sad s vama zamijeniti nakon jedne kratke stanke. Upamtili smo, rekli ste, na Nikolu Tavelića 14. studenog predstavljanje knjige. Evo, još koristim prigodu zahvaliti vama na gostovanju i svima koji su na bilo koji način pripomogli mi u prikupljanju dokumenata, dali svoju moralnu podršku, onu drugu ćemo za druge prigode kazati. Da. I ja se nadam da ćemo dati jedan mali kamenčić u stvaranju povijesti, a oni koji će poslije ove knjige pisati, eto, neka im to bude podloga da detaljnije obrade tu tematiku, povezanost Dalmacije i Slavonije ovoga puta, Triljskog krša, Triljskog kraja, koji je sada puno i razvijeniji, i Vrbanje u toj spačvanskoj dijelu gdje je poznata Spačvanska šuma. Hvala vam lijepo. Nakon kratke stanke vraćamo se i dolazi nam drugi gost. Evo ovdje na istu temu. I evo, Željko Žaper je s nama u studiju. Dobro mi došli. Hvala lijepo, hvala vam na pozivu i odmah bi morao zahvaliti se na mom velikom prijatelju Anti Botiću, inače novinaru, što je sve skupa ovo organizirao. Znači, ovo je njegova bila ideja. Razmišljali smo o ovoj knjizi na način, znači, 100 godina je kako su se moji počeli doseljavati preci u Vrbanju, jel, konkretno. I onda smo razmišljali na koji način bismo mi to obilježili. Jel? I sad ću vas morat prekinuti da pojasnim našim gledateljima. Spomenuti Žaper, koji je poslao svoga sina nakon što je vidio ovu zemlju 1919. godine, da ode
vidjeti može li se živjeti jer je zemlja bez kamena, je bio vaš pradjed Petar, ili? Moj pradjed Ivan. Ivan. A znači, nama je živi svjedok moj otac, Marko, koji je 31. godište, još uvijek je pri zdravom umu. I puno smo podataka crpili od njega i još od živućih ljudi koji su čak i stariji od njega. Tako da smo te sve podatke skupljali, Ante je tu stvarno napravio jedan ogroman... Znači, vaši su se prvi doselili. Tako je, moj... Prema tim znači podacima, evo sad smo se osvjedočili, znači prvo kršteno dijete, jel, jučer kod župnika je Ante to ustanovio, znači je 21. jel, kršteno, tako je kako ste vi to u najavi rekli. Znači moj pradjed u povratku iz onog prvog svjetskog rata je znači prošao kroz ove krajeve i sad uvijek se ta provlači nit da su vidjeli zemlju bez kamena. A onaj, ja sam recimo taj krš, taj kraj, imao sam želju, znači da vidim kako je to, odakle su oni došli, zašto su došli, iz kojih razloga su došli. Znači, to je bila ekonomska migracija, jer tamo se u ono vrijeme nije moglo živjeti, da. Bio jako, bilo je jako težak život. Oni dolaze, samo malo da, malo još to pojasnimo. Oni dolaze u stari dio, znači tamo gdje su živjeli starosjedioci, vaši, kupuju, to je samo središte Vrbanje. Ovi ostali su se nastanili gdje je bila jeftinije zemlja za kupit kako bi podigli svoje kuće i domove. Ma gledajte, to je sada ovako, po meni možda malo isporedna tema. Znači, prvi koji su se doseljavali su naši prostor u ulici koju mi zovemo i dan danas, Stari kraj. Inače se ulica zove Bana Jelačića. I s vremenom kako su se naseljavali, taj dio je bio već prenapučen i onda se otvarao prostor gdje su bili jednostavno... U stvari, jedni su druge zvali. Tako je. Dođi, ima zemlja, može se živjeti, to je bilo to. Te migracije su išle na taj način. Znači, kad su moji došli, poslije njih su dolazili, došla ponovo jedna obitelj Žaper, koji su ono, špic name matkovi. Za njima su onda svi ostali. Jel? E sad mi nabrojite prezimena. Ja sam malo prije rekla, pa, znači Žaperi, Brčići, Babići, možete mi Matići, pa ima Omrčen, pa sad dobro. Sučić, dobro. Vrgoći, evo, vi ste rekli Brčići, Babići, Brčići su najbrojniji, pa Žaperi, jel? Ali to vam je već veliki dio. Oni su stanovali, za razliku od Žapera, u toj kolodvorskoj takozvanoj ulici, a to je bilo blizu Spačvatske šume i blizu željezničke. Ne, blizu željezničke stanice. Aha, blizu željezničke stanice. 199 obitelji je još uvijek ili... 199, znači živućih Vrbanjaca sa prezimenima koje tu. Tu ne računamo, znači, ženske potomke koje ne nose ta prezimena, jel? Tako da je taj broj veći. Da, i naravno, čuli smo da su se asimilirali, da su naravno prihvaćali. Bilo je ženitbe između Dalmatinaca, jel tako? Ali bome, ženili su se i sa starosjediocima, pa je vaša majka je starosjedilac. Da, gledajte, to je sad jedno zanimljivo pitanje. Da, zanimljivo je, da, zašto ne? Ljudi su došli, prihvatili su ovaj kraj kao svoj dom, prihvatili su običaje, prihvatili su mentalitet, što je jako bitno, jer ovdje, ja uvijek volim spomenuti, ravnica određuje mentalitet. I ja recimo, drage volje, uvijek volim otići u te krajeve odakle mi je pradjed i djed i to. Međutim, ne znam kako bi ja mentalitetom ove ravnice tamo sad mogao funkcionirati. Bez obzira što su vam korijeni od dolje. Korijeni su jedno, ali kad vi odrastete, kad vi jednostavno steknete navike, pa sad da ne pričamo o toj bližoj povijesti, kako smo funkcionirali, kako smo stasali, kako smo se snalazili u Domovinskom ratu i tak dalje, i tak dalje. U preustroju lokalne samouprave i tako. Ono što je zanimljivo, ta će knjiga ugledati svjetlo dana, vi ste svi dali svoj obol kod god je mogao, uključili su se i starosjedioci Vrbanje i vi koji vučete korijene iz Triljskog kraja, ono će biti zapravo dokument jednog vremena, doseljavanja u tu općinu, u to selo, za buduće naraštaje. Pa tako je,
vi ste malo prije spomenuli mog susjeda Ivicu Ćosića Bukvinog i on će biti isto aktivni sudionik ove knjige. I znači podaci koje je on skupljao će također biti, znači hoćemo napraviti jedan dokument vremena koji će imati neku vrijednost. Znači, ja sam samo inzistirao, to uvijek se trudim, znači ono što stavimo u knjigu da je to vjerodostojno, znači da to ne bude neistinito, pa da neko pravi problem, napisali ste tamo nešto. Znači, strogo točno, ma naravno. Znači, samo sa provjerenim podacima, egzaktnim, znači da imamo neku vrijednost. Tako je. I samo još za kraj, budući smo pri samom kraju emisije, znamo da su se mnogi uključili, iza ove knjige stoji tko? Udruga, Istrilja, općina, tko sve? Pa autor knjige je Ante Botić, to smo rekli. Znači imamo podršku općine Vrbanja, dobro. Imamo podršku župne zajednice i udruga koje su u, znači, u Vrbanji. Jer mi smo tamo jedna kompaktna cjelina i uvijek funkcioniramo kad se nešto događa, uključimo i sve udruge. Zanimljiva tema, ako nešto volim raditi, to je etnologija, povijest, istraživanje, ali dečki signaliziraju iz režije da smo doista stigli do samog kraja. Mi ćemo s našom kamerom sigurno zabilježiti kad bude predstavljanje knjige. Da, meni je evo samo žao što nismo to uspjeli izrealizirati ranije za dan općine, a već je načelnik stavio u program obilježavanje dana općine. Ali evo. Ali korona nas je malo... Znate kako kažu, da. Čovjek snuje, Bog određuje. Je, Bog. Hvala vam lijepo na gostovanju, poštovani gledatelji. Bilo je to sve u misiji To oko nas. Ponovno smo zajedno idući tjedan do gledanja.